pristupni put moru koji život znači za nas mještane kao i ostale susjede i tako dalje, je zatvoren prisilno. To je put u vlasnosti Republike Hrvatske. Mislim da je svima jasno što se tu događa. Zabranjen je pristup ljudima koji ovise o tom putu, tipa ljudi koji su bolesni, koji žive u susjednim mjestima i ovisni su brodom dovoditi invalide, starije ljude, bolesne. Korist lučice, mi kao društvo imamo natjecanja, imali smo jedno natjecanje od 70 ljudi prije 2 godine prije korona partija. I to je nama sve sada onemogućeno. Mislim da bi ovaj mali prosvjed treba ukazati na naše probleme i zahvaljujem svim ljudima koji su tu, tako rekuću.